Ukoliko ima vijećničkih pitanja, izvolite, gospodine Vasilj. Temeljem članka 155 poslovnika, ja ću iznijeti mišljenje o odgovoru na prethodno pitanje. Kratko ću, moje prethodno pitanje je bilo što se događa sa sanacijom krova gradske športske dvorane, odnosno gdje je zapeo projekat fotonaponske solarne elektrane. Od gospodina gradonačelnika sam dobio odgovor, kaže, za sva pitanja vezana za postavljanje solarnih panela na krov športske dvorane, obratite se investitoru. Ja sam pokušao da dođem do investitora i vjerujte mi da nisam uspio. Sve što sam saznao investitoru je to da od 21.12.2020. godine da su mu svi računi u blokadi. Ovo govorim iz razloga po prijedlogu ove točke dnevnog reda. Čini mi se prošle godine bilo je puno rasprava i svi ste vi ovo većinom podržali. Mislim da je bilo opravdano pitanje i ovaj odgovor je besmislen na ovakav način mi poslati. Čak o tom investitoru, odnosno dao je mišljenje gradski javni pravobranitelj, odnosno ugovoru koji se treba sa njim potpisati, mislim da je pitanje bilo dobro i jako bitno i da je ovo, ono, neću ga nazvati glup odgovor, ali ovo stvarno nema smisla. Neću postavljati dopunsko pitanje, samo tražim da uđe u zapisnik, tražim konkretan odgovor na ovo postavljeno pitanje i mislim da ga zaslužujem ne samo ja, nego svi gradski vijećnici. Za današnju sjednicu imam vijećničko pitanje, obzirom da na području mjesne zajednice Dretelj, na lokalitetu iznad vojarne, postoji kamenolom koji je tu najvjerovatnije porad izgradnje autoputa, a na upite mještana Dretelja, te na temelju članka 149 poslovnika o radu gradskog vijeća postavljam vijećničko pitanje gradonačelniku Čapljine. Ima li navedeni kamenolom okolinsku dozvolu od federalnog ministarstva i također ima li navedeni kamenolom suglasnost mjesne zajednice Dretelj? Molio bih za provjeru ovih informacija i dostavljanje odgovora. Hvala lijepo. Zahvaljujem se gospodinu Vasilju.